Ljeto je idealno vrijeme da jedemo laganiju hranu bogatu proteinima i omega-3 masnim kiselinama, među kojima je zasigurno pravi izbor riba. Na Pulskoj gradskoj ribarnici danas se mogla vidjeti raznovrsna ponuda ribe i školjkaša. Prema riječima nekih od prodavača na ribarnici, cijene u turističkoj sezoni i izvan nje su jednake. Samo što nekih artikala izvan turističke sezone nema u ponudi, primjerice kao što su škampi, stoga jer domaći ljudi baš i ne kupuju škampe. Što se tiče cijena, možemo primijetiti kako lignje su na tržnici po cijeni od 120 kuna, kozice također po 120, brancin veliki po 150, orade od 70 do 100 kuna, a tuna po 150 kuna po kilogramu. Najjeftiniji u ponudi su pedoći koji koštaju 25 kuna po kilogramu. Kilogram lignji košta između 80 do 120 kuna. Folpi i ugor za grill koštaju po 50 kuna, dok su najskuplji škampi po cijeni od 250 kuna. Na ribarnici su danas najviše trošili turisti koji oko cijena imaju podijeljeno mišljenje. Dolazimo iz Slovenije i kupili smo u Radu. Kako ste zadovoljni cijenama na ribar? Pa dobro, nije tako skupo nego u Sloveniji i friške ribe su. Caro, sì. È più caro del nostro mercato della Sardegna. Jako je skupo. Puno skuplje nego na našoj tržnici u Sardiniji. Kupili smo tunu za ručak jer volimo ribu, ali jako smo razočarani visokim cijenama ovdje u Hrvatskoj. Kupili smo trilje. Što se tiče cijena, one su jednake kao u Italiji. Vrlo smo zadovoljni raznolikom i svježom ponudom na ribarnici. Najbolji potrošači ove sezone su Nijemci, Rusi i Slovenci. Što se tiče ovogodišnje prodaje, na ribarnici trgovci imaju različita iskustva. Prodaja ide fino, sad 8. mjeseci, 6. mjeseci, 7. mjeseci nije baš bilo, ali dobro, biti idemo. Usporedimo sa lanjskom turističkom sezonom. Da, ja lani nisam radila, tako da rezam, ali koliko kažu da je ova bolja. Bolja, da. Tako imamo vas turista, tako da je dobro. Sezona na ribarnici je nikad gora. Mi sigurno 40% loše ni prošle godine. Pa evo, pogledajte sami, možete vidjeti, 13.8. je da je ribarnica prazna. To je jedno nešto malo 6. mjesec što je bio, ajmo reći solidno, ovo drugo je stvarno u velikom padu, najmanje 40%. Evo, pogledajte, samo slikaju, tako, to je to, ništa. A što, kada kupuju, što najčešće kupuju? Ma šta, orade, brancin, nešto jeftino i to je to. Najviše se prodaje ono što je najjeftinije. Govore nam prodavači i dodaju kako samo rijetki kupuju ribu od 100 kuna na više. Mnogi će za pad prodaje optužiti visoke cijene, ali mi trgovci nismo krivi za to, dodao je Edo. Mi trgovci nismo krivi za cijenu. Toliki su nameti i davanja da moraš jednostavno moraš dignuti cijenu, a jednostavno mi ne diktiramo cijenom. Mi smo tek treća ruka koja na kraju prodaje tu ribu, jel